Možeš li se zamisliti da u mirovini, nakon desetljeća poštenog rada, stojiš u redu ispred pučke kuhinje? Nažalost, brojni hrvatski umirovljenici to ne moraju zamišljati. Prema aktualnim statistikama za svibanj 2023. prosječna sveukupna starosna mirovina u Hrvatskoj iznosi ovoliko. Od toga više od polovice umirovljenika prima mirovinu nižu od 400 eura, dok čak trećini umirovljenika prijeti siromaštvo. Kako živjeti od toga? Omjer umirovljenika i zaposlenika trenutno iznosi ovoliko, po čemu je Hrvatska jedna od najgorih u Europi. Nije realno očekivati pomake u kratkom roku jer je problem kompleksan, a naš postojeći mirovinski sustav na klimavim je nogama. Živimo u nesigurnim vremenima visoke inflacije i sve većeg broja umirovljenika koji sve duže ostaju u mirovini. Ako tome dodamo i iseljavanje radno sposobnog stanovništva iz države, budućnost postaje sve mutnija. Vjerujem da svoje dane u mirovini želiš provesti u vedrijim bojama. Baci mi u komentar ovaj emoji ako da. Paneuropska osobna mirovina temelj je tvog financijskog zdravlja pod stare dane. Dobra vijest je da već danas od svoje plaće možeš početi odvajati za nju. Preuzmi odgovornost za svoju budućnost i više o paneuropskoj osobnoj mirovini saznaj na www.finax.eu.